Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u još jedne nacionalne manjine. Emisiju posvećujemo našim Ukrajincima koji već 2 godine trpe rusku agresiju. Prošlog im je vikenda sa središnjeg Zagrebačkog trga poslana podrška. Sutra bi mogla biti jedna druga zemlja, rekao je prije tjedan dana glazbenik na pozornici u Las Vegasu, frontmen irske grupe U2 Bono. Dajte im šta im treba. To je jedna poruka. Poruka svetu da podrži Ukrajinu u ovim trenucima, u trenucima borbe, obrane ključnih vrijednosti slobode i demokracije. Sloboda i demokracija ključni su riječi za svakog Ukrajinaca. Sloboda i demokracija to su riječi kojih se boje ruski agresor. U ovom strahu pred ovimi vrijednostima sloboda i demokracija, on traži mogućnost da uništi svakoga koji drži u srcu svome slobodu i demokraciju. On pokušava naći taj način, čak i traže možda u začecima. Otmicom ukrajinske djece na privremeno okupiranim teritorijima. Jer zna da sloboda se ražda u majčinom kriku. Sloboda nije tamo, nije nigdje daleko. Sloboda je tu, u svakome od nas. Sloboda je u srcima slobodnih ljudi. Moramo zamisliti na koji način, šta moramo još napraviti da ostaće, da postane sloboda. Ukrajinci su se bori za slobodu, gine za slobodu. Ukrajinci su ljudi visokog duha, nesalomljivi su. Bili smo, mi smo, jesmo i hoćemo biti. Ukrajina postoji, Ukrajina postojiće. Danas na ovom povijesnom trgu bana Josipa Jelačića progovaram glasom svakog Ukrajinca. Ukrajinca koji u rovovima brane slobodu, neovisnost Ukrajine i demokracije. Ukrajinca koji pati. Ukrajinca koji već gleda nas s neba. Obraćam se vama, Hrvatice i Hrvati, nemojmo zaboraviti da agresor, da rat nije nigde tamo daleko. Kad će već doći na prag naše kući, bit će kasno. Nemojmo zaboraviti da ne ostavimo taj teret rata na ramenima naše djece i unuka. Nemojmo zaboraviti da se ne dogodi da za 10 godina u 2034. godine da u ovim rovima ne postanu naša djeca i unuci. Opet branit slobodu i demokraciju. Šta je način, da, na koji način da obranimo slobodu? Odgovor je jednostavan, jasan i apsolutno jednostavan. Moramo se okupiti, moramo biti zajedništvo. Skupa možemo i moramo obraniti slobodu. Budimo jednostavni, budimo zajednički, budimo skupa, onda smo
snažni, odnosno jači. Ja danas obraćam se svetu. Ajde, dragi svete, ajde, dragi prijatelji, ne zaboravite povest. Povest ima tu posebicu da se povtarja, da se ponavlja. Ajde da se sećate početak 20. stoljeća. Ajde možete da se setite Minhensku konferenciju sigurno se 2007. godine kad je Putin rekao i za prvi put koristio reč ekspansija. Nismo reagirali, bili smo u šutnji, šutili smo. Pa za godinu se dana dogodilo tamo u Gruziji. Moramo to pamtiti. Moramo obraniti, to je naš dug, naša obveza. Za djecu, za unuci. Još jednom, snaži smo kad smo zajednički, snaži smo kad smo skupa, snaži smo kad smo slobodni. Sad htio sam na završetak mog govora zahvaliti gradu Zagrebu na podršci, na mogućnosti što je omogućio taj danas skup. Želio bih zahvaliti vladi Republike Hrvatske, gospodinu potpredsjedniku vlade, gospodinu predstojniku ureda predsjednika vlade, posebice predsjedniku vlade Republike Hrvatske, gospodinu Plenkoviću na jednoj snažnoj podršci u Ukrajini. Hvala vam, Hrvatski sabore, na podršci. Vi ste bili jedan od prvih parlamenta Europe, a možda i svijeta, da ste osudili, glasovali ste osudu, osudili ste rusku agresiju na Ukrajinu 25. veljače 2002. godine. Hvala vama, zastupnice Europskog parlamenta, na podršci tamo u Europi, u Strasburgu, u Brikselesu. Hvala, dragi veleposlanici, hvala vašim predsjednicama vlade države na snažnoj podršci. Mi smo jaki, nesalomljivi smo, mi smo besmrtni u rovovima u obrani naše neovisnosti, slobode i demokracije, zahvaljujući vama. Hvala svima. Svog predstavnika imao je i Europski parlament, i to u mladom Karlu Resleru. Malo koji narod od europskih naroda kao hrvatski narod znači što znači boriti se protiv ogromne naoružane vojne sile potpomognute jezivom propagandom, i zbog toga ovih dana, ove dvije godine, kada gledamo Bahmut, kada gledamo Mariupolj, mi vidimo Vukovar, kada slušamo o strahotama Buče, kada slušamo o strahotama ovih dana Avdivke, pred očima su nam Škabrnja i mnoga druga hrvatska mjesta koji su se ne tako davno borili sa sličnom situacijom. Stojimo uz europsku Ukrajinu zbog toga što smo se tako civilizacijski, ljudski opredijelili, stojimo uz europsku Ukrajinu zbog toga što znamo koliko je Hrvatsku bolila indiferentnost svijeta, indiferentnost međunarodne zajednice tada, ali stojimo uz europsku Ukrajinu i zbog toga što bi sve drugo značilo da nismo dostojni slobode, da nismo dostojni žrtve slobodne hrvatske države koju su nam izborili hrvatski branitelji, i zbog toga mi je drago da vidim i njih danas ovdje. Povijest Europe, povijest europske civilizacije nas jasno uči da oni koji misle da se zlo može pobijediti kalkuliranjem ili da se zlo može pobijediti popuštanjem, sutra će imati to zlo na našem pragu. Da oni
koji misle da je Hrvatskoj sve jedno hoće li Ukrajini prevladati nekakav ekspanzionistički koncept ruskoga svijeta, da će u našem okruženju, neposrednom okruženju, u našem susjedstvu ubrzo imati one koji će se usuditi i koji će biti ohrabljeni kopirati takve maligne koncepte ekspanzionističke, hegemonističke politike. Povijest nas također uči da oni koji misle da će rat u Europi završiti ako Ukrajina poklekne, da će se naći u novome ratu prije nego što mogu i zamisliti. I zbog svega toga ponavljam ono što sam rekao na istom mjestu i prošle godine. Imamo jasnu ljudsku moralnu odgovornost stati na stranu slobode, nasuprot tiraniji, stati na stranu istine, nasuprot jezivoj propagandi, stati na stranu civilizacije, nasuprot brutalnim razaranjima. Ukrajina ne traži od Europe, Ukrajina ne traži od Hrvatske niti jednoga vojnika, ali Ukrajina treba podršku, treba humanitarnu podršku, treba financijsku pomoć i upravo je to ono što i Hrvatska i što Europa nude i daju. Povijesni koraci kao što su otvaranje pregovora, kao što je 50 milijardi eura za pomoć Ukrajine, su velike stvari, su povijesne stvari, ali nam je svima jasno da će biti potrebno više. Zaključno, ono što je Hrvatska uspjela osigurati, ne tako lako, ali Hrvatska je uspjela u konačnici osigurati međunarodno priznate granice, uspjela se izboriti za svoju neovisnost, uspjela se izboriti za svoju slobodu sada i u tome ćemo nastaviti. Činimo sve da pomognemo Ukrajini i kao Hrvatska i kao Europa da učine isto. Zbog toga hvala puno još jedno veleposlaniče, hvala puno svima koji stoje iza hrabrih, nevjerojatnih napora Ukrajine. Slava Ukrajini! A u ime vlade podršku Ukrajini pružio je njezin potpredsjednik Tomo Medved. Dragi ukrajinski narode, cijenjene Hrvatice i Hrvati i prijatelji Ukrajine, poštovani veleposlaniče Kirilić, cijenjene zastupnice i zastupnici u Hrvatskome saboru, zastupnice i zastupnici u Europskom parlamentu, uvaženi predstavnici diplomatskog zbora u Republici Hrvatskoj, cijenjeni predstojniče Ureda predsjednika Vlade, uvaženi gradonačelniče Grada Zagreba, na poseban način pozdrav vama, dragi hrvatski branitelji, okupljeni danas ovdje na ovom skupu potpore ukrajinskom narodu na trgu Bana Josipa Jelačića. Deset godina ruske agresije i dvije godine brutalne ruske invazije na prijateljsku Ukrajinu. I danas, kao i svo ovo vrijeme, izražavam ukrajinskom narodu bezrezervnu potporu u ime hrvatske vlade i predsjednika vlade Andreja Plenkovića. Sve okupljene pozdravio je i prvi čovjek grada. Pozdravio bih sve predstavnike Hrvatskog sabora, Vlade Republike Hrvatske, veleposlanika Ukrajine u Republici Hrvatskoj, veleposlanicu SAD-a, veleposlanika Belgije, sve naravno isto tako zastupnike Europskog parlamenta, sve druge veleposlanike, sve predstavnike ukrajinske zajednice u Gradu Zagrebu i sve vas koji ste danas došli na glavni trg glavnog grada Republike Hrvatske. Kao gradonačelnik Zagreba ponosan sam da
sad već drugu godinu za redom, zajedno sa veleposlanstvom Ukrajine i zajednicom Ukrajinaca u Zagrebu organiziramo ovaj skup podrške. Ovaj skup kojim izražavamo podršku ukrajinskom narodu koji se bori protiv ruske agresije. Kaže ovdje jedan transparent u prvom redu, hvala Zagreb, piše na tom transparentu. Ali ja bih ovdje rekao na početku mog govora, hvala Zagrepčanima i Zagrepčankama, jer ste otvorili svoje srce i primili sve Ukrajince i Ukrajinke koji su morali napustiti svoj dom zbog ruske agresije. Hvala svim Zagrepčanima i hvala svim Zagrepčankama. Kao grad Zagreb napravili smo i radit ćemo naravno sve što možemo da vas u tome podržimo. Osigurali smo besplatan javni prijevoz za sve osobe koje su morale napustiti svoj dom i otići iz Ukrajine. Upisali djecu u gradske dječje vrtiće. Upisali djecu u gradske osnovne škole i srednje škole. Ugostili djecu iz Ukrajine na ljetovanja u gradsko odmaralište i ljetovalište na obali. Osigurali prostor nedaleko odavde u Tomićevoj, pored simbola još jednog grada Zagreba, pored uspinjače, za ukrajinski dom. Međutim, i naravno radit ćemo sve što možemo i dalje u toj podršci. Međutim, mi već želimo gledati on kraj ovog rata. Želimo gledati na suradnju sa ukrajinskim gradovima i u ratu, ali isto tako i u miru. Ugostili smo zamjenika gradonačelnika Kijeva u Zagreb i pokrenuli suradnju sa gradom Kijevom. Znači dva glavna grada, glavni grad Ukrajine i glavni grad Hrvatske. Sa gradonačelnikom Kličkom smo dogovorili sporazum o suradnji grada Zagreba i grada Kijeva koji je krajem prošle godine i usvojen u Gradskoj skupštini grada Zagreba. I gledamo ne samo kako pomoći u ratu, nego kako da zajedno surađujemo i u miru, jer vjerujem da će taj mir morat brzo doći. Još jednom, grad Zagreb stoji uz ukrajinski narod. Ja doista se nadam da će što prije ovaj rat stat. Ja vjerujem da će Ukrajina u ovom ratu pobijediti i ja očekujem da će Ukrajina što prije ući u članstvo Europske unije. Hvala vam svima, djakuju. Među okupljenima se osim velikog broja izbjeglih Ukrajinaca našao i dobar dio Zagrepčana. Došli ste dati potporu Ukrajini? Naravno, kao veterani Domovinskog oslobodilačkog rata iz kluba veterana 148. brigade iz Zagrebačkog Trnja, došli smo poduprijeti svoje prijatelje koji su također sada hrabri ukrajinski branitelji i bore se za slobodu i demokraciju ukrajinskog naroda. Ukrajinci su bili jedni među prvima koji su pomogli Hrvatima, priznali Hrvatsku. Evo, što mislite kada će ovo sve završiti? Pa iz poštovanja prema državi Ukrajini koja je među prvima, kao što ste rekli, priznala samostalnu i suverenu Republiku Hrvatsku, zato smo i mi danas ovdje. Uzvratiti im zahvalnost, ali pokazati im da smo uz njih, da se i mi Hrvati sjećamo svega onoga što smo proživjeli tijekom velikosrpske agresije na hrvatsku domovinu, tako oni sada proživljavaju tijekom velikoruske agresije na njihovu domovinu. Kad će se završiti? Ovisi o svima nama. Mi moramo poticati naše političare, ljude na odgovornim dužnostima, da izvoje velika sredstva, da se to ne prelije na ovaj dio Europe, kako bi ukrajinski branitelji obranili Ukrajinu i samim time cijelu Europu. Kada je Hrvatska bila u ratu, mi nismo imali ovoliku potporu, bili smo puno manji, ali ipak smo uspjeli. Možda će i to njima biti poticaj da će i oni uspjeti. Pa tijekom Domovinskog oslobodilačkog rata mi, hrvatski branitelji koji smo bili na prvim linijama bojišta, bili smo silno ponosni kad smo čuli da se tijekom Europe po svim gradovima održavaju ovakvi skupovi.
to nas je bodrilo, poticalo nas da izdržimo, da se ne damo, tako je vjerojatno i ukrajinskim braniteljima i ukrajinskom narodu koji je sad u teškoj poziciji, isto puno znači kad se mi ovdje okupimo. Možda smo mi hrvatski branitelji malo već i zaboravili, 30 godina je prošlo, ali ne smijemo zaboraviti što smo prošli i trebalo nas je biti danas ovdje na Trgu bana Jelačića u većem broju. Svim srcem ih podržavam i preostalom snagom u svojoj 86. godini. Ja sam hrvatski veteran, ratnik. Obranio sam Vinkovce, Nuštar i Uskoplje. I u tom je rat završio. Ja bih ratovao još. Evo, već se pojavio netko koji je dostojan moga metka. To je Putin. Nadate se da će stati uskoro to? Hoće li stati uskoro ta agresija? Vrijeme. Treće, dok je taj Putin na položaju. Koliko će to biti? Teško je reći, ali mislim da neće doći do totalnog iscrpljenja svih potencijala ogromne moćne Rusije. A evo i poruke za sve Ukrajince. Borite se, poborite. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo je to sve u ovotjednom izdanju emisije. Do sljedećeg četvrtka, srdačan pozdrav.